veliko zvjezdano okupljanje. Drži se, Lea, sljedeća postaja Brižna zemlja. Mislim da ovo nije najbolja ideja, drago. Ti i tvoji prijatelji mi nećete moći pomoći s mojim problemom. Naravno da možemo, Lea. Ako medvjedići nešto dobro rade, to je da tužnu djecu pretvaraju u sretnu djecu. Ali možete li pretvoriti nespretnu djevojčicu u nekoga tko se ne spotiče preko vlastitih nogu? Toliko se trudim da ne budem nespretna, ali nikad ne uspijem. Lea, ne! Ne diraj taj gum! Oprosti, drago. U redu je, Lea. Bog, drago, ko je tvoja prijateljica? Ovo je Lea. Hej, čemu toliko uzbuđenje? Vrijeme je za okupljanje, Lea. Moram odvesti ove zvjezdice do velike zvijezde vodilje. Odmah. Hej, evo još jedne. Ja ću je uloviti. Ništa ne mogu učiniti kako treba. To je škaklja. Joj, tako si slatka. Što ne valja s tobom? Pa, svake godine ovo vrijeme, sve najnovije male zvijezde kreću na put prema zvijezdanom sastajalištu. Ondje ih čeka velika zvijezda vodilja, kako bi ih sve odvela na njihovo vlastito mjesto na nebu. Što se dogodi ako ne stignu do zvijezde vodilje? Pokušaju li opet sljedeće godine? Bojim se da ne, Lea. Nema druge prilike. Ako zvijezde ne stignu do sastajališta na vrijeme, neće nikada postati potpune zvijezde i pa jednostavno će iščeznuti. Iščeznuti? Zar sve? Da, zato i moramo požuriti. Ok, društvo, krećemo! Jupi! Šešira za tebe, Lea. Oh, bolje je da ja ne idem s vama. Ali možeš pomoći, Lea. Ta zvijezdica je premala da bi jurila s ostalima. Ti bi mogla paziti na nju. Oh, ne znam. Samo ću vam stvoriti probleme. Ma hajde, Lea. Nisi tako nespretna kao što misliš. Osim toga, trebamo suvozača za kola s hranom. Dobra ideja, drago. Ma, pogledajte, to je uspavani Mrki. Je, ja sam spreman voditi zvijezde, hrabriću. O, uvijek ja dobijam teške poslove. A, Mrki, trebamo te da se voziš s Leom. Znaš da joj pomogneš. U kolima s hranom. Kola s hranom? O. Okupite ih, kauboji! Ne gubimo vrijeme! Iha! Ajde, požuri zvijezdice! Okej, okay, izvoli, Lea. Ti uzmi uzde. Samo ih trzni. Ej, polako! Ej! Možemo li stići do sastajališta na vrijeme? Jedina šansa koju imamo je ako idemo prečicom kroz Stravični kanjon. Stravični kanjon? Ali on ide ravno kroz područje ledenog. Nemamo drugog izbora. Ajoj, ajoj, to je lak plijen. Okupite i kauboji. Samo čekaj da ledeni čuje da se medvjedići kreću našim područjem. To je vrsta novosti zbog koje se zbilja isplati raditi ovaj posao. Napokon je moj. Pažljivo gledajte moje opake sjene. Zatočen u ovoj kutiji je demon. Moćan, grozni demon koji će riješiti svijet sve ljubavi i brižnosti zauvijek. Ja sam mržnja. Ja sam zlo. Ja sam... Ledeni! Ledeni! Zvjerko! Oprostite, ledeni, dajte, ja ću počistiti ovo.
ovo ide gore, ovo ide tamo, ovo ne trebate, ovo isto. Dosta! Sjerko, reci mi što imaš za reći, onda nestani! Naravno, ledeni, samo sam vam došao reći da je... zaboravio sam. Sjetio sam se, bit će vam super ili grozno, jer vama ništa nije super. Reci već jednom! Radi se o onim gnjusnim medvjedićima. Vode gomilu zvijezda kroz travični kanjon, ravno kroz naše dvorište. Hoću reći i vaše dvorište. Nikad moje. Odlično. Oni će biti prvi koji će iskušati moć mog novog demonskog pomoćnika. To je baš super. Ja? Novog pomoćnika? Što ne valja sa starim? Miči se s toga, glupane! Stari pomoćnik je beskorisni šeprtljavi gnjavator! Ako demon uspije uništiti medvjediće, on će postati moj novi pomoćnik! A ti... Ti ćeš ostati bez posla, a sad odlazi! Da, odlazim! Sad sam zbilja u gabuli. Ako ne učinim nešto grozno i to brzo, onaj demon će mi proteti posao. Aha! Jednostavno, najbolji način da opet steknem naklonost ledenog je da sredim one medvjediće. Prije tog demona. Ups! Jupi! Juhu! Jupi! Za sad nije loše, hrabriću! Pa, zbilja se nadam da će tako i ostati. Zvijezdice se počinju bojati. Stravični kanjon, prolazite na vlastitu odgovornost. Evo ravno u moju zamku. Jubi! Gledajte, znak! Okej, Škvadro, izgleda da idemo desno. Krenimo! A tako sam zao. A sada brzo prečicom do zamke broj 1. Pokazat ću ja ledenom tko je najbolja zvijer za taj posao. Prije ili kasnije, oni medvjedići će morati prijeći rijeku. A ja ću ih onda tamo čekati. Jedan trzaj ovog užeta oslobodit će tonu vode. Onda će medvjedići i njihove gnjusne zvjezdice biti isprani u najbržoj riječnoj vožnji svih vremena. Samo se nadam da im se ovo kamenje neće naći na putu. Evo ih stižu. Ako ovako nastavimo, nikada nećemo stići do zvijezde vodilje. Izvoli, Lea, ti uzmi uzde. O ne, ja sam šeprtlja nad šeprtljama, kraljica nespretnosti. A svi su kad nespretni, Lea. Čak i ja. Ali ne smiješ dopustiti da te to deprimira. Hajde, pokušaj ponovno. Oh, u redu. Hvala, društvo. Uskoro prelazimo rijeku. Tako je, medvjedići. Samo mala riječica. Ništa strašno. Nigdje ne vidim veliku raspuklu stijenu. Ako ju uskoro ne nađemo, nikada nećemo odvesti te zvijezde do sastajališta. Sigurno smo pogrešno skrenuli. Pređimo prvo rijeku, a onda se razdvojimo i potražimo raspuklu stijenu. Dobra ideja. Nemamo vremena za gubljenje. Pa kreni!
pobedimo! Iha! Jupi! Tako je, još samo malo. Pa pa, medvjedići. Što to? Nije upalilo? To je zamka. Što brže napred, medvjedići. Prebacite te zvijezde preko. Požurite. Joj. Moja karijera je na kocki. Molim te, upali. O ne! Ta voda ide ravno na nas! Medvedići, priprema za zraku! Zraka! Brže, taj zid neće dugo izdržati! O ne! Brzo, mrki! Brže, Lea! Pazi na stijenu! Hajde, hrabriću! Držite se! Stižemo! Hajde! O ne, gdje su? O ne, stijene! Evo, mrki! Lovi! Evo ti, Drago! Drago, vuci! Ne mogu držati! Oj, oj! Dobro smo. Fiu, to je bilo blizu. Gledajte, eno raspukle stijene. Skoro smo stigli. A da nije bilo one vožnje na rijeci, nikad ne bismo našli raspuklu stijenu. Vi slobodno krenite naprijed, dok mi popravimo kola, Drago. Okej, mrki, nemamo vremena za gubljenje. Dostići ćemo vas kod gromoglasnog prolaza. Ovim čarobnim riječima mogu osloboditi svog demona i dokrajčiti te dosadne medvjediće za uvijek. Bravo, mrki! Hej, gdje je nestao Brzić? Poslao sam Brzića napred da provjeri put. Sve što moram učiniti je odvesti ih u ovaj bezizlazni kanjon i onda čuvajte se! Hrabriću, gledaj! To je Brzić! Iha! Zvijezdo vodilo, mi stižemo! Ajdu ravno u moju zamku! Moram ih upozoriti! Napokon! Vrijeme je da oslobodim svog demona. Bekamevaj, Perse, Gram! Ustani, demone moj! Slobodan si da izvršavaš moje zapovjedi. Traži i uništi one medvjediće!
Okej, priprema. Hej, pa odavdje nema izlaza. Pozor. To je zamka, maknite se. Zvjerko će... Krapcu, to je novi demon Ledenok. Nije pošteno, bio sam tako blizu. Jako dojmljivo. O ne, miču se s položaja. Mrki, što se događa? Hajme meni. Što je to? Medvidići, priprema! 4, 3, 2, 1... Zraka! Naša zraka je prošla ravno kroz njega. Bježite! Bježite! Idi drugim putem! Stani! Ajoj, u velikoj smo gabuli. Kako da ga zaustavimo? Samo i jedan način. I ovoga puta bez gospođice Šeprtljice. Ajoj! Ej, pazi! Ništa ne vidim. Oj, oj. Ja. Drži se, Mrki. Sada. Demon je otišao. Baš kao što je Mrki rekao. Ne smiješ se predati. Moraš stalno i stalno pokušavati. Hajde, društvo. Još imamo dosta posla. Točno. Odvedimo ove zvijezde do velike zvijezde vodilje. Sada ih nikada neću uhvatiti. Ne samo da su mi medvjedići pobjegli, nego je moja zamka uništila demona Ledenog. Jeste li imali takav dan? Pa, otišle su, ravno gore na svoje posebno mjesto na nebu. Tako mi je drago što su zvjezdice uspjele, a za sve su zaslužni medvjedići. I osobita djevojčica, po imenu Lea. Pa, izgleda da je ovo oproštaj zvjezdice. Hvala na pomoći, nedostaje ćeš mi. Neću zaboraviti. Stalno i stalno ću pokušavati. Zbogom, mala zvijezdice. Izgleda da mi je nešto upalo u oko. Zbilja će mi nedostajati ovo mjesto. To je jedini pravi dom koji sam ikada imao. Bilo je dobro dok je trajalo. Ili da kažem loše, jer ja dobro je za mene loše. Zvjerku! Dolazi ovamo!
Ojoj, vrijeme je da se suočim s posljedicama. Ali čovječe, kako mrzim posljedice. Zvali ste? O, vi moj najbolji šefe. Da, zvjerko. Vratio sam demona. Ne. Hoću da uzmeš demona u ovoj kutiji i... Da, znam. Stavim ga pokraj vašeg prijestolja. Ne. Zakopaj ga u najdublju rupu koju nađeš. Vi hoćete reći da je demon najuren? Ne, ja. Još uvijek imam svoj posao. Da. Pod uvjetom da se riješiš ove beskorisne stvari. Oj. Taj demon me je razočarao. A ako me ovdje itko smije razočarati, to si ti. Ajoj, hvala šefe, hvala, mislim... A sad se gubi! Ups! Ajoj! Zvjerku! Medvedićeva lekcija o brižnosti. Moje! Pusti ga, moje! Nije, nego je moj! Da ste ga odmah podijelili, sad biste ga obojica imali. Podijelite ovaj! Da! I upamtite, dobro se uvijek dobrim vraća.